Uloga Microsofta i naš zadatak i strategija na tržištu je podizanje čitavog ekosistema hrvatskog gospodarstva. To znači da interveniramo ili nastojimo raditi sa državom, državnim institucijama, sa naravno privatnim sektorom, znači velikim, malim i srednjim tvrtkama, sa obrtnicima, sa udrugama, sa obrazovnom zajednicom. Znači nastojimo svagdje gdje mislimo da možemo pomoći podizati čitav ekosistem. Jer samo podizanje čitavog ekosistema svima nama će biti bolje i čitava ekonomija može rasti. U tom smislu je i naša suradnja u gradu Kninu gdje želimo zajedno sa Hrvatskom udrugom branitelja poticati lokalni ekosistem, znači dati njima pristup tehnologiji, školovati ih, pomoći im da oni uz tehnologiju sve ono što imaju planu raditi, rade naravno bolje i drugačije i da naravno im se otvara neke nove vidike i neke nove mogućnosti uz nanotehnologiju. Dečki iz Knina ili branitelji iz Knina, kako ih zovemo, su to prepoznali i suradnja je s ovim projektom danas zapravo započela ili se formalizirala, mada zajedno radimo još 2 godine i to je vrlo okvirni sporazum u kojem smo mi otvoreni za suradnju svagdje tamo gdje ćemo moći kao Microsoft svojim znanjem, tehnologijom i ljudima i naravno i financijski moći pomoći.